Like ako si postao gladan. Ako nisi, komentiraj. Ok ljudi, nemojte se pitati zašto imam jebenu kapuljaču preko slušalica. Možda sam trebao prvo staviti slušalice pa onda kapuljaču, ali imam uglavnom, what the fuck, imam uglavnom kapuljaču zato što je zima jako stvarno. Neću reći zašto, pošto će to biti za sljedeći video. Vjerovatno će biti za sljedeći video. Ajmo probat, sad je 1 sat ujutro, ljudi moji, ja snimam video. Nemam pojma, spavat ne mogu. Da vidimo, hoće neko nas peniti, okej. Ovo ja mislim sa Balkana, ale prvo. Okej, ajde joinaju ljudi, ajde. Mislim da je potrebno ili 4 ili 8 igračevi. Jedam tu neki čips, njami. Je dobar. Bog te isto joinaju ljudi. Ovo su isto neki no liferi, bog, koji ja. A šalim se, nisam ja no lifer, nek stvarno jebote le, ne mogu uopće spavat. Ne znam šta se događa, tako da... Okej, točno je jedan, znači easy peasy, lemon squeezy, te spičim. Udo, skoro pun lobby. Sorry sad ljudi što moram jest u ovom videu, nisam niš htio, ja sam sam pojao, to jest jučer, tekom dana sam sam pojao burek, jedan burek, i ništa drugo. Ne znam zašto, onak stvarno ne mogu jest, a ne mogu niš drugo, jedino ovaj čips smijet. Stvarno ima super okus. Okej, da vidimo, okej, lijepe stvari. Joj, pa skoro, what the fuck, okej. Čekaj, stan malo mi, ne znam, propuh mi je u ušima. Da sam upravo rekao. Okej, ajde idemo dalje. Moramo naći lijepe stvari. Moramo ubiti ovog tu čovečutka. Ej bro, oj. Ne, ne smijem se derat, 1 sat je ujutro. Jebote, među zubima mi je čips. Fuck. Okej, idemo ovdje. Znam da ima dosta double tirvica na ovoj ruti. Ali ne mogu sada pijat s ovom dvosjekom. O, ja sam sjekin, what the fuck, ja priđem. Zato sam i uzeo ovaj wooden swordić. Okej, imamo stone sword. Što je lepa. Okej, da idemo. Okej, opet iste stvari. Daj, ne smijem dobijati stvarno stalno iste stvari. On je gore, ovo što ja mislim. Tako da ja isto idem, zašto mi je ovako, pa nemam boots, daj mi to vamo. Okej, trebao bi si inventori posložiti, stvarno ne volim kad mi ovako raskopusan. Nije to još puno raskopusan, kak inače zna biti, kad igram. Oh my god, nema ništa, znači... Imamo vamo 2 čovjeka, ajmo na njih, nemamo šta je izgubit osim... Osim što će epizoda propast. A naka, ako izgubimo ja ću opet uploadat video. Pa tako koliko pa ja pa... Ma da. Ma ja. Bježi bog te, oni će se sad tu porazbijat. Bježi bog te, imam pola srca i pol. Nemam nijednu, imam 5 strela. Nice, ovako ćemo stavit. Sam ja ovo lootovo, jesam, okej. Ali mislim da ima ovdje iza. Wow, čujem nekog. Okej, nema nikog. Mislim da ovo tu nisam lootovo. Okej, ja mislim da čak i jesam zapravo. Aj niš ljudi, idemo na spawn. Okej, fuck. Imamo 1 iron i... Gdje mi nesu diamond iz ovog? Sjećam se da sam 1 diamond imao. Kaže, new YouTube rank for users with 2500 subscribera. Da, ja imam 5000, znači duplo. Ne znam koliko je za famous, stvarno. Ne znam, nije postoji uopće taj rank. Okej, ovdje imamo neke stvari koje nama trebaju što je super, dobrodošlo, jer ovdje imamo lika. Ćaos! Ćao amigos! Dakle su ovi svi ljudi čovječe, dakle oni igraju u 1 ujutro? Bajom ove. Ej, bro. On me želi zapalit zapravo. Onako kao AFK, ja želim me zapravo zapalit, jer me gleda na F5-icu i tako to. Ej bro, ajde puši odvamo. Oho, hoće to geplat. Čovjek hoće geplat, a ja mu ne dam. Okej, tu imamo isto jednog lika, da vidimo samo kako je stekovan. Daj ti men čipsa. Gdje ovaj sad nestao? Daj brate odvamo, ne da mi se sad tom kačitu. Čekaj, stani. Oj, oj. Gdje je nesto, peder? Oho. Vidio što drži FNS. Haha, znao sam. Znam te puško dok si pištolj ne bila. A, sres? A on je full armor, ja nisam, ali ja mislim da imam bolji. Pa da, imam bolji armor. Haha, pa neš jebat. Uljo. Daj, uj, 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 uj. Uj. What the fuck in the hell? Ne, moš me jebat, brate.